preslabo. Ja se čudim, stvarno se čudim, dakle, ja o ovome nisam govorio javno dok nisam prvo pisao Plenkoviću, pa onda šutio godinu dana, sad više nema. Dakle, mislim, moja dužnost se da to kažem. Stanje na zalihama nije dobro, to je višegodišnje, ne bih rekao zanemarivanje, nego naprosto jedna nebriga, šlamperaj. Sad je tako kako je. Sad se do nekih roba dolazi puno teže nego prije dvije godine. Ih nema. Naprosto, sve ono što se proizvede ide u Ukrajinu, ne? Ali je... Dakle, ja sam predsjedniku vlade pisao na tu temu, on nije odgovarao, pravio se grbav. Nažalost, krši ustav onako bezobrazno, baš ono domaćinski ga dere. Ja više od toga ne mogu, dakle, nemam druge instrumente. Ali hoću reći da sam primijetio da u mnogim, nekoliko zapadnih država, zapadnih, da, najviši vojni dužnosnici, dakle osobe u uniformama, načelnici glavnih stožera, zapovjednici grana, u medijima komentiraju stanje naoružanja i opremljenosti svojih vojske. Što je onako malo čudno, to vojnici inače ne rade. Vojnici inače ne komentiraju ništa u javnosti. Jer kad to počnu raditi, smijeni ih se. Kao što je Mesić svojevremeno smijenio jedan broj ljudi, među kojima ima časnih i hrabrih ljudi iz rata, ali su pretjerali i ono, da na mjeru. Dakle, nisu to smjeli raditi. Vojniku nije mjesto u tom prostoru. Ja sam se suzdržavao godinu dana nešto o tome govoriti, ali ne može mi nekakav Banožić biti tu referentna mjera. Dakle, ako ljudi ne žele napraviti, moje da kažem. Dakle, ne poduzima se ništa, posljedice mogu biti takve i takve. Kupit ćemo 12 aviona, super, a to su avioni četvrte generacije, 4+. Što znači da su ranjivi, da ih se može oboriti sa modernim protuzračnim sustavima.